U povodu današnjega dana hrvatske državnosti brojna su izaslanstva odala počast svim hrvatskim braniteljima poginulima u Domovinskom ratu i u borbi za samostalnu i neovisnu domovinu, polaganjem vijenaca i molitvom pred središnjim križem na gradskom groblju u Slavonskom Brodu. Vijence su položili čelnici Brodsko-posavske županije i grada Slavonskog Broda, predstavnici udruga proizašlih iz Domovinskog rata, policije, hrvatske vojske i političkih stranaka. To je doista za cijeli hrvatski narod veliki dan. Doduše nitko nije mogao niti predvidjeti da ćemo još imati toliko velike žrtve da bi došli do hrvatske slobode. U svakom slučaju, dan koji je upisan zlatnim slovima u povijest hrvatske države i jednostavno ga uvijek treba obilježavati. Ustavna odluka o samostalnosti i suverenosti Republike Hrvatske koju je donio Hrvatski sabor 25. lipnja 1991. nije tek slovo na papiru. Sudbonosna je to odluka koja je odredila budućnost svih građana Lijepe naše. Imali smo tada odlučno državno vodstvo na čelu s predsjednikom Tuđmanom koji je postigao narodno jedinstvo. Hrvatska je ustala u obranu domovine i pretrpjela teška razaranja uz brojne ljudske žrtve. Možda je upravo Domovinski rat ona svetinja gdje smo svi jedinstveni bili i tako to treba biti i dalje. Živjeti u duhu demokracije, ali okvir vam uvijek treba biti hrvatska država, uvijek raditi za našu domovinu. A demokracija je naravno dobra jer nikada ne može biti jedno mišljenje, mora biti različitih mišljenja, uvijek to različito mišljenje treba biti korektiv za dalji rad. Usprkos svemu, Hrvatska je dočekala međunarodno priznanje 15. siječnja 1992. Danas je punopravna članica NATO saveza, a od 2013. i Europske unije.